Rješavanje pitanja gospodarenja otpada je jedno od najvažnijih pitanja s kojim se i koje je kao tako prepoznato u SDP-u. I s time se bavimo od prvog dana nakon završetka lokalnog izbora. I mi zastupnici u Gradskoj skupštini i Gradska organizacija SDP-a, uključujući naše savjete koji na stručnoj razini razmatraju problem. To je razlog zašto sam ja kao predsjednik SDP-a u ime SDP-a prije godinu i pol dana izašao sa prijedlogom međustranačkog dogovora u skupštini oko rješavanja pitanja gospodarenja otpada u gradu Zagrebu. No interesa za takav međustranački dijalog u koji bi bili uključene sve stranke, svi zastupnici u Gradskoj skupštini, dakle i oni iz opozicije, nije bilo interesa. Zastupnici su pokazali u stvari da nisu na razini odgovornosti koje od njih traže građani. Zatim smo mi u SDP-u i ja kao predsjednik u ime SDP-a na prošloj presici, godišnjoj presici krajem prošle godine zatražili od gradonačelnika da sačini projekt, odnosno plan gospodarenja otpada, cjelovit i sveobuhvatan. I da na sljedećoj sjednici Gradske skupštine izađe sa prvim prijedlogom. Gradonačelnik je poslao u proceduru studiju izvedivosti. Dakle, to je nulti korak u osmišljenju sveobuhvatnog i cjelovitog plana gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. To ćemo imati sada na skupštini, ali od gradonačelnika dalje tražimo kompletan, cjelovit, sveobuhvatan plan gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu sa hodogramom pojedinih radnji, odnosno koraka koji se moraju napraviti da bi se taj plan realizirao. On uključuje i Centar za gospodarenje otpadom, naravno. Ali ono što tražimo od gradonačelnika je i da riješi pitanje sustavno i dokazano. A to znači da ništa ne smije ostati nakon recikliranja, nakon bioplinske obrade, nakon procesuiranja, na sve moguće tehnološke načine otpada koji stiže od naših građana iz institucija. Dakle, tražimo da onaj ostatak koji ostane nakon tih svih postupaka, da se i on također odgovarajuće procesuira.